Bok, ja sam Irena Pavlović. Bok, ja sam Ljubona Rimec. Ja sam Maja Lalić. 3, akcija. Ja sam Dalibor Perković, profesor povijesti i sociologije. Ajde, snima. Bok, ja sam Lana Jurlin. Ja sam Ivonida Savljević. Ja sam Vesna Vučićević, voditeljica radionice. Naučila sam pisati članke, strukturirati članke, pisati reportaže, voditi intervjue i to je to. Naučila sam svašta o zdravoj prehrani, zdravom načinu života i napraviti labudan. Naučila sam sve i svašta i sve bi ispočetka ponovo. I još, nikad dosta. Pa naučio sam da ponedjeljak ne mora biti tako dosadan kao što ljudi obično misle da mora biti. Naučila sam kako napraviti članak. I naučila sam kako napraviti cjeloviti video, te formu i kako članak općenito izgleda. Evo. Imaš sedmice? Naučio sam pisat da ispravljam. Najviše su mi se svidjeli simpatični ljudi koje sam upoznala na radionici. Svidio mi se prostor kazališta gdje smo imali i radionice i jako su mi se svidjeli posjeti izložbama. Najviše mi se svidjelo što sam upoznala super ljude i najbolje mi bilo kad smo se smijali, kao onda kad su Irena i Dalibor imali intervju. Pa najviše su mi se svidjeli ljudi koje sam upoznao, dobra spiza i Pogotovo zeleni smuti. putovanja u muzeje, na izložbe. Najviše mi se svidjelo posjete muzejima i snimanje u muzeju i eventi koje smo imali. Najviše od svega mi se zapravo svidjelo to volontiranje sa djecom s poteškoćama u razvoju i svidjelo mi se isto tako i često kuhanje i odlasci u muzej. Kuhanje mi se naročito sviđa. The whole day down.